Mi smo već sad ovih 7 mjeseci uspjeli osigurati 24 milijuna eura za područje Belog Manastira i Darde. Znači, to je poseban pilot projekt kojim pokušavamo oporaviti 5 ratom devastiranih i osiromašenih područja u Hrvatskoj. To su Vukovar, Petrinja, Knin, Benkovac i područje Belog Manastira i Darde. Znači, do kraja godine, što budu ažurnija gradska uprava Belog Manastira i naravno i općinska uprava u Dardi, čeka i 24 milijuna eura. To su stvarno veliki novci. Praktički za svu infrastrukturu koju imaju spremnu, građevinske dozvole, znači od komunalne infrastrukture, projekata u poduzetništvu, socijalne infrastrukture, i to ih još ne sprječava da se javljaju na sve druge natječaje koji se otvaraju iz EU fondova. To želimo u budućnosti proširiti i na ostale, ima još puno gradova u Hrvatskoj koji su nažalost siromašni, ratom pogođeni, dobar dio njih u Slavoniji i Baranji, i to je jedna od stvari koju ćemo rješavati kroz ovaj projekt Slavonija. Znači, ćemo osigurati 2,5 milijarde eura za projekte samo isključivo u Slavoniji. I to smatram da je iznimno bitno. Danas dijelimo 10,7 milijardi cijela Hrvatska i onda u istoj priči, u istom košu Zagreb i Petlovac ili Rijeka i Beli Manastir. To nije pošteno i nije korektno. To mijenjamo, bit će posebni novci, kažem, samo za Slavoniju, gdje će onda konkurirati, recimo, znači, Beli Manastir i Čaglin, ali ekipa iz ovih 5 slavonskih županija, i ti će novci ostati samo isključivo u Slavoniji.